od ranih 60-ih godina prošloga veka, pa sve do kasnih 80-ih, više od 200 brodova potonulo je u misterioznim vodama jezera Pojang, koje je poznato kao kineski bermudski trougao. Posljedica brojnih potopljenih brodova jesu 1600 nestalih ljudi, dok je više od 30 preživelih kasnije bukvalno izgubilo razum. Jezero Poyang je najveće slatkovodno jezero u Kini, a nalazi se u provinciji Jiangxi na jugoistoku Kine. Stvarna veličina jezera izuzetno varira. Po zvaničnim podacima jezero ima oko 3585 kvadratnih kilometara, ali precizno merenje je nemoguće jer je razlika između perioda poplava i niskog nivoa ponekad čak 8 metara. Kako je saopštilo odeljenje zaduženo za pomorstvo, veliki brodovi nosivosti od 2000 tona potonuli su u jezeru Pojang. 3. augusta 1985. godine izgubljeno je čak 13 brodova u jednom danu, što je izuzetno redak događaj u pomorskoj istoriji. Naučnici godinama pokušavaju da razotkriju misterije jezera Pojang, ali ni jedna istraga nije dovela do konkretnih zaključaka. Na dnu jezera nije pronađena ni jedna jedina olupina. Institut za geografiju ili mnogologiju u Nanjingu se posljednjih godina posvetio istraživanju jezera Poyang. Istraživač sa instituta rekao je da je nezamislivo da olupina broda, kao ni ostaci žrtava, nikada nisu pronađeni ispod vode tokom brojnih ekspedicija koji su oni vodili. Iako se zna da je nestalo bezbroj brodova. Kao rezultat toga, zbunjujući zaključak izvučen iz dokaza, je da kad god brod nestane, svi na njemu bukvalno ispare zajedno sa brodom i ništa ne ostane iza njega. Prema navodima istraživača, japanska vojska koja je napala Kinu tokom drugog svjetskog rata, Također je doživela nesreću na jezeru. 16. aprila 1945. godine u jezeru Poyang potonuje japanski teretni brod, težak više od 2000 tona. Brod kojim je upravljala japanska vojska bio je u potpunosti natovaren, natovaren blagom i antikvitetima otetih od kineskih civila. Brod je potonuo u jezeru i niko od posade nije izbjegao tragediju. Nakon što se proširila vest o nestalom brodu, japanska vojska je naredila svom mornaričkom osoblju stacioniranom u blizini da spase brod. Samo jedan od ronilaca uspoje da se vrati do vale, ali nije mogao da govori. Bukvalno izgubio moć govora. Preživeli je bio izbezumljen, doveden je do stanja ludila iz nepoznatog razloga. Na kraju drugog svetskog rata Kineska nacionalistička vlada je još jednom pokušala da spase brod. Ovog puta pomoć su potražili od Edvarda Bura, prestižnog američkog ronioca i stošnjaka za spašavanje. U leto 1946. Bur je predvodio ronilački tim i započeo je svoj zadatak spasavanja u vodama, ali ništa nije pronađeno nakon više mesečne neprekidne potrage. Tokom same potrage Nekoliko ronilaca je misteriozno nestalo. Da je neko preživeo nesreću u tim vodama, možda bi bilo mnogo lakše utvrditi uzrok. Međutim, to je jednostavno nije slučaj, rekli su istraživači. Pošto niko nije uspio da da bilo kakav racionalno objašnjenje o misterijama posle toliko decenija, oblast jezera je dobila nadimak oblast duhova. Lokalno stanovništvo je naširoko širilo tračeve o jezerskim čudovištima, NLO-ima i vanzemaljcima. Ono što dodatno izaziva intrigu oko ovog područja je geografska lokacija jezera Poyang. Nalazi se u blizini 30 stepeni severno. Zbog toga mnogi ljudi povezuju misteriju ovih voda sa drugim nerešenim misterijama koje se nalaze oko geografske širine 30 stepeni severno kao što su Bermudski trougao u Atlanskom okeanu i piramide u Egiptu. Jedan pokušaj naučnog objašnjenja pripisuje, pripisuje incidente potonuća utjecaju utica, velikih vodenih bića. Na slatkovodni delfini u reci Jankce i jezeru Poyang mogli su da prevrnu neke od brodova. Ali ovo objašnjenje je bukvalno besmisleno jer delfini nisu dovoljno moćni da razbiju brodove teške na desetine ili čak hiljade tona. Šta vi mislite o ovoj temi? Pišite nam u komentarima. Hvala svima koji nas pratite. Ako vam se dopao video ostavite like. A svi koji želite da nas podržite zapratite naš kanal. Također, od sada možete da nas zapratite na Facebooku, Instagramu i TikToku. Do sljedećeg videa srdačan pozdrav!